Dom zdravlja, novo odredište za cijepljenje. Od Pazara do Ferate svugdje se bordiža. Omišani prosvjedovali kontra poskupljenja. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate vijesti televizije Jadran. Tjedan počinjemo kao i sve one prethodne sa korona brojkama. Korona brojke su u laganom padu, interes za cijepljenje u laganom padu. Naravno, imamo još novitadi što se tiče Splitskog doma zdravlja, ali prije nego što poslušamo što čelni čovjek Splitskog doma zdravlja ima reći po ovim svim temama, idemo s korona brojkama. U Hrvatskoj je zabilježeno 312 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 20.911. Među njima je 1698 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru 122 pacijenta. Preminule su 54 osobe. U Splitsko-dalmatinskoj županiji danas je 14 novoboljelih osoba. Na bolničkom liječenju nalazi se 117 COVID pozitivnih osoba, dok se 18 osoba nalazi na respiratoru. Prema izvješću KBC-a Splitu, protekla 24 sata, preminulo je 7 osoba. Novi tjedan, a nas je put, kao što smo rekli na samom početku vijesti, odveo do lokacije starog rodilišta, novog odredišta za cijepljenje. Ravnatelj Doma zdravlja Splitsko-dalmatinske županije Marko Rađa komentirao je aktualnu korona sliku. I dalje su nam visoki korona brojevi u Splitsko-dalmatinskoj županiji, a o stanju naše županije konkretnije nam govori dr. Rađa. Evo, ispred nove lokacije za samo cijepljenje se upravo se i nalazimo. Kakva je trenutna situacija? Rasta li sama zainteresiranost za cijepljenje? Nažalost ne. Danas je bio odaziv otprilike na nivou prošlog tjedna, to je nekakvih 60, 70, 80 ljudi što se odazovu na cijepljenje. Danas je 59 osoba došlo se cijepiti, od toga 7 njih prvom dozom i 12 drugom i ostatak trećom dozom, i to je praktički sad već u 5. i 6. tjedan kako brojke stalno pomalo padaju. Prošli tjedan, kaže, na nivou ovih brojki, i ponavljam, nažalost, jer je broj necijepljenih osoba je poprilično velik, imamo stvarno lošu procijepljenost, to je na nivou nekakvih 54-55% starih od 18 godina. Tako da tu prostora za cijepljenje definitivno ima. Nadam se da će ljudi, ako ništa drugo, svi oni koji su bili pozitivni, kad prođe 3-4 mjeseca nakon što su bili pozitivni, nakon preboljenja, da će se ipak odlučiti doći cijepiti. I što sami kažete, što možete zaključiti, što nas je dovelo do ove slabe dinamike? Sad u ovome trenutku je i očekivano da bude ovakva dinamika, jer u biti svi oni koji su odlučili na cijepljenje su se cijepili. Mi stvarno već 5-6 mjeseci imamo jako velike brojke pozitivnih. Svi oni koji su pozitivni unutar zadnja 2-3 mjeseca trenutno i nisu kandidati za cijepljenje, ali već nakon protoka 3-4 mjeseca nakon preboljenja su biti kandidati i trebali bi se cijepiti. A svi oni koji su definitivno bili pozitivni pred 6 ili više mjeseci, oni bi se definitivno trebali cijepiti, jer na kraju krajeva još uvijek ne znamo pravi odgovor da li će stopa procijepljenosti biti jedan od uvjeta za dobru turističku sezonu i u biti za pravila, administrativna pravila na koji način će nam turisti moći dolaziti ili u biti još više vraćati se u svoju matičnu državu, jer to ovisi od svake države kakav pristup će zauzeti za ljude. Vidimo da velika većina država se odlučuje na poprilično otvaranja. Sad je pitanje da li ćemo i mi biti u toj listi zemalja gdje će biti nesmetano putovanje.
Veliki broj, naravno, i dalje ovih zaraženih osoba. Vodi li nas ovo polako do one situacije kolektivnog imuniteta? Jedno vrijeme smo o njoj govorili da je ona možda jedno moguće izgledno rješenje. Definitivno vodi. Međutim, plaćamo jako visoku cijenu, jer imamo jako puno pozitivnih, nažalost imamo jako puno njih na bolničkom liječenju i jako puno umrlih. To je u biti ta visoka cijena koju plaćamo. Mi ćemo doći do kolektivnog imuniteta sa ovakvim brojkama definitivno, ali nažalost jedan veliki broj naših sugrađana, a to je na dnevnoj bazi 5, 6, 7 osoba koje su umrle, kažem, to nije trebala biti cijena koju, da dođemo do kolektivnog imuniteta. I s druge strane, kako komentirate situaciju testiranja djece prije same školske nastave? Je li to jedno dodatno opterećenje koje se stvorilo ili jednostavno vaš komentar na tu organizaciju i tu ideju? Pa to ne bi trebalo biti dodatno opterećenje, to je doslovno na tjednom nivou. Na kraju krajeva, već nakon prvog tjedna smo imali na nivou Hrvatske brojku da je to da je otprilike 2000 djece pozitivno bilo na brzom antigenskom testiranju. Velika većina njih su asimptomatski, velika većina njih bi zarazilo još jedno, dvoje, troje i u biti to je jedan od načina kako zaustaviti daljnje zaražavanje unutar stanovništva. Testiranje samo po sebi je, to je doslovno 15 minuta i em je bezbolno, em je brzo, a s druge strane pokazuje rezultate. I samo ova nova lokacija, ovdje je takozvano staro rodilište, kako je sama ta organizacija u Splitu za sada postavljena? Pa sada je trenutno u Splitu cijepljenje na dvije lokacije, na ovoj i na Zavodu za javno zdravstvo u Vukovarskoj. Ovdje je cijepljenje ponedjeljak, utorak, četvrtak i petak kroz jutro od 8 do 13 i srijeda od 13 do 18 sati, znači to su isti oni termini koji su bili u Spaladium Areni. Ovdje na ovoj lokaciji kapacitet od 150 do 200 osoba u toku dana bez ikakvih problema može doći na cijepljenje, evo kažem jutros, prvo jutro, bez ikakvih gužvi, bez stresa, polako. Tako da kažem, tu 60 osoba danas cijepljeno, tako da ne očekujem idući dana da bi se trebale biti bilo kakvih problema. Nadam se da ćemo doći do toga da se ipak malo zagužva pa da ubacimo i koji tim više, a to je u biti samo naznaka da će se ipak veći broj ljudi odazvati na cijepljenje, ali kažem, nadam se da će tako biti. Da, nadamo se mi, korona i dalje u fokusu razgovora, ali što je ove sezone sa samom temom gripe? Koliko je ona ostala naravno po strani? Gripa je prisutna više nego prošlu godinu, s tim da sve ove epidemiološke mjere koje sprječavaju širenje korone praktički sprječavaju širenje bilo koje druge zarazne bolesti, tako da u ovoj sezoni 20. na 21. praktički nemamo zabilježene gripe. U ovoj sezoni imamo, međutim nisu to velike brojke zaraženi kakve su znale biti u ovome predpandemijskom vremenu. Jednostavno nošenje maske, izbjegavanje, socijalna distanca, izbjegavanje kontakata sprječava širenje na prvom mjestu korona, ali i gripe i svih drugih virusnih bolesti. Naravno, u našim razgovorima prethodnim dodatno smo i uvijek naglašavali samo aktiviranje ambulante, dječje ambulante na Skalicama. Kakva je trenutna situacija i tamo? Tamo je trenutna situacija takva da od prošlog tjedna imamo rad u dvije smjene rendgena, tako da smo se napokon ekipirali. Kolega je umjesto u mirovinu iz KBC-a odlučio se doći raditi u dom zdravlja. Tako da sad je na Skalicama, na školskoj poliklinici, rendgen radi u jutarnjoj popodnevnoj smjeni, dva doktora, dva inženjera i u tijeku je prebacivanje i ovoga zubnog rendgena, ortopana i zubnog rendgena koji je još uvijek ostao u Kavanjinovoj, tako da će kompletno biti ekipirano i u pripremi je raspisivanje natječaja za nabavku CT-a jer smo dobili odobrenja od strane ministarstva za dodatnim sredstvima od 2.800.000 i potvrdu od strane županije od 1.200.000, znači cirka nekakvih 4.000.000 kuna. Taj natječaj za CT bi trebao ugledati svjetlo dana sad tokom idućih dana, tako da očekujem do kraja godine da bi i nabavka CT-a bila finalizirana i da stvarno na školskoj poliklinici imamo RTG, potpuno zaokružen RTG centar.
Evo i danas u Zagrebu tema problematične liste čekanja. Kakva je situacija u Splitu po pitanju liste čekanja? Problematično upravo kakva je u Zagrebu. To je jedno poprilično, jedan poprilično kompleksan problem. Lista čekanja je zavisi od pretrage do pretrage, s tim da se lista čekanja kreira jako često i na popisu nekakvih želja i na tome šta pacijenti sami očekuju. S druge strane, dosta puta medicinari tim željama praktički udovoljavaju, a to onda dovodi i do nekakvih doslovno bespotrebnih pretraga. S druge strane, postoje isto tako neke stvari koje su objektivne, a to je nedostatak i kadra i opreme da bi se neke liste čekanja mogli skratiti. Ono što je, evo, konkretno mogu pričati unutar doma zdravlja. Lista čekanja za, osim za rentgen, za sve ove druge djelatnosti, za fizikalnu medicinu, internu psihijatriju, su u okviru tjedana, ne mjeseci, već tjedana, zavisi od pregleda, zavisi od lokacije od pregleda i mjeri se u tjednima. Kad je rentgen u pitanju, za klasična snimanja rentgena su liste čekanja isto tako u par tjedana, zavisi ponovo od lokacije do lokacije. Kad je ultrazvuk u pitanju, tu su liste čekanja ipak malo duže, pogotovo ultrazvuk dojke, ultrazvuk štitnjače, neki ovako specifični ultrazvuci, tu su ipak duže liste čekanja. Ono što pokušavamo napraviti potpuno transparentno putem e-naručivanja, da svaki liječnik i svaki pacijent u ambulanti obiteljske medicine da dobije odmah informaciju kad se može naručiti i da te kalendar i dostupni termini na putem e-naručivanja da budu što dostupniji, tako da jednostavno liste čekanja budu što transparentnije. I ono što moram stvarno spomenuti, putem e-naručivanja dolazak samih pacijenata na zakazanu pretragu je nažalost poprilično problematičan. Sva e-naručivanja završe na taj način da se otprilike trećina pacijenata ne pojavi na zakazanom terminu. To je nešto što nažalost ne možemo utjecati, stvara dosta organizacijskih problema. Pokušavamo sa svim mogućim načinima kontaktirati unaprijed pacijente i sve to, međutim ne pomaže i nema nekakvog odjeka ni pomoći. Kako taj problem riješiti, to ćemo tek vidjeti u idućem vremenu. Ostaje za vidjeti. A vama, naravno, hvala na ovim današnjim informacijama. Hvala vama. Nezadovoljni odlukom grada Omiša komunalnog poduzeća Pejovica, a vezano za poskupljenje odvoza smeća, danas ispred Omiške gradske uprave organiziran prosvjed. Okupljenim građanima obratio se i gradonačelnik Ivo Tomasović. Zbog usklađivanja sa odredbama novog zakona o gospodarenju otpadom donesenog u srpnju prošle godine, stanovnicima ponajprije priobalnih područja prijeti poskupljenje naknade za odvoz smeća. Upravo se to dogodilo u Omišu, a stanovnici nezadovoljni odlukom odlučili su prosvjedovati ispred gradske uprave. S ovom odredbom ne slaže se ni gradonačelnik Ivo Tomasović, ističući kako ovaj zakon podržava velike zagađivače, a male stavlja u istu kategoriju s njima. Građani s pravom prosvjeduju. Dakle, novi zakon koji je izašao, novi zakon o gospodarenju otpada, zapravo u biti nas prisiljava na dvije opcije. Jedna opcija da komunalno poduzeće posluje s velikim gubicima da propadne, a druga opcija je da se mali zagađivači plaćaju visoke cijene otpada. A pogoduje praktički, kažnjava male zagađivače, odnosno male proizvođače otpada, a velikim proizvođačima otpada ide na ruku, odnosno puno im smanjuje fiksni iznos. Dakle, problem osnovni je što u isti koš ulaze mali obrtnici, mali poduzetnici, isto tako i mali iznajmljivači i velike tvrtke, ne znam, par stotina do tisuću ljudi, recimo zaposleni, na primjer. To je jednostavno nelogično i nemoguće da tako bude. Poslali smo novu odluku ministarstvu i očekujemo da oni isprave tu nelogičnost, istaknuo je Tomasović. Mi već utječemo na to, dakle, u kontaktu smo i sa drugim gradonačelnicima i načelnicima općina, preko udruge gradova, udruge općina i već smo imali sastanak u ministarstvu zaštite okoliša između Božića i Nove godine,
rečeno nam je da damo prijedlog izmjene i dopune zakona, to smo i napravili, poslali smo, očekujemo sad od njih odgovor i očekujemo da isprave tu nelogičnost. Dakle, ponavljam ponovo, nelogično je da se male zagađivače kažnjava, da se one koji su veliki zagađivači, da im se praktički nagrađuju. Građani su zbog svega vidno nezadovoljni. Kako ćemo platiti svoje kredite i podmiriti sve veće i veće račune, pitaju se mnogi. Ne kažem ja da su oni direktno krivi za ovaj zakon, nisu, kriva je vlada, krivo je ministarstvo resorno, kriv je ministar, ali na kraju plaćamo mi mali. Niko od njih ne pita kako ćemo mi platiti svoje kredite, niko od njih ne pita kako mi živimo, svi oni predlažu kako moramo ulagati u svoje kuće, kako se moramo širiti, kako moramo imati bolje ponude, a za sve to nam samo stavljaju nekakve nove harače na leđa. Ne radi se ovdje samo o malim iznajmljivačima, ovdje se radi o postolaru koji je jedan u svom obrtu. Šta će on plaćati? Koliko bi on trebao plaćati smeća? Kako bi on taj svoj obrt održao na nogama? Oni pričaju o nekakvom čemu, o demografiji, o čemu oni pričaju? Mi ćemo se svi iseliti. Onda će se sjetiti, sad će ovo proći, ne znam, Čistoći, Peolici, kome već, onda će se sjetiti HEP, onda će HEP reći, ho, oni su stavili ih u privredu. Oni su stavili njih u privredu. Idemo ih i mi staviti u privredu. Onda nije kilovat skupe struje 1,10 ili 1,20, nego koliko je kilovat skupe struje u privredi. Onda bi se mogao sjetiti vodovod, isto tako. I koliki će naši nameti biti na godišnjoj razini? Ja sam za to da se ovo sve, ovo je sprdačina. Najprije da to rečem. Sprdačina živa. Ja ću organizirati da se smeće stavlja, ja ću prva biti, na magistralu. Uredno plaćamo i zašto da mi budemo u rangu sa recimo nekom hotelima, restoranima i ne znam čem. Ja recimo kao umirovljenik, ja ne mogu platiti režije koje mi dolaze mjesečno, a kamoli te račune. Znači ja na četiri kreveta moram platiti najprije, prije nego što mi iko legne na te krevete, moram zaraditi 4000 eura najmanje da bi platila e porez, e struju, e vodu, e boravišnu, e smeće i te stvari. Ja imam jednu malu kuću gdje more dvoje i pasići. Ja moram plaćati 12 mjeseci. To je 9000 kuna. Di to ima? Direktor komunalnog poduzeća Peovica Leonardo Ljubičić iznio je i nekoliko prijedloga, ali istaknuo kako do sada još nije dobio konkretan odgovor ministarstva. Moj prijedlog je da cijena za fiksni dio cijene za sve privredne subjekte ne bude isti, nego da se dozvoli kako je do sada bilo da jedan hotel koji proizvodi 20.000 puta više otpada od javnog bilježnika, toliko puta više i plati. To je jedno, a drugi moj prijedlog je da fizičke osobe, iznajmljivači, ostanu fizičke osobe u smislu otpada, da ih se ne tereti na ovaj način i da mogu slobodno predavati odvojeno prikupljeni otpad. Ova odredba poticanje je sive ekonomije, ističe Ljubičić. Da, to je nekoliko negativnih efekata ima. Dakle, dok su recimo građani čuli da se takva odluka priprema, ja sam iduće jutro dobio 3 ili 4 odjave iznajmljivanja. Dakle, to je postisanje sive ekonomije, postisanje bacanja otpada u okoliš. Sad nam već bježi možda 20% i sad bi da nadoknadimo taj gubitak fiksnog dijela prihoda, mi bi trebali poskupiti varijabilni dio, šta ja znam, 5 puta. Mi trenutno uz cijenu spremnika od 120 litara, znači relativno malo, od 9 kuna, imamo bijeg otpada. Kako bi izgledalo kad bi ta kanta koštala 45 ili 50 kuna, sve vam je jasno. Dakle, da, to će vrlo negativno utjecati, a indikativno je da prije par mjeseci u Tuhelju smo imali grupaciju Čistoće oko 250 subjekata iz ovog područja, je imalo priliku anonimno glasati i odgovoriti na pitanje upravo to, hoće li to doprinijeti ilegalnom bacanju otpada. Odgovor je 100% sudionika odgovorilo da. Zakon je odredio da davatelji usluge odvoza i zbrinjavanja smeća do 31. siječnja 2022. godine odrede fiksni dio cijene, dok za onaj varijabilni imaju još 90 dana. Turistička zajednica grada Solina zajedno s javnom ustanovom u kulturi Zvonimir Solin osmislila je novi turistički proizvod. Riječ je o projektu pod nazivom Zvonimirovom kroz sjećanje.
Najprometnija i najpoznatija Solinska ulica postala je turistička ruta. Šetnju Zvonimirovom započinjemo njenim prikazom na austro-ugarskoj katastarskoj mapi iz 1860. godine. Od tog vremena do danas ova je ulica znatno promijenila svoj izgled, ali je bila i ostala žila kucavica grada uz Jadro. Turistička zajednica grada Solina je pokrenula izradu ove tematsko-poučne rute Zvonimirova kroz sjećanja kako bismo stvorili novi turistički proizvod koji će biti dostupan posjetiteljima 365 dana u godini, dakle jedan cjelogodišnji turistički proizvod koji je nastao kao rezultat suradnje turističke zajednice grada Solina i javne ustanove u kulturi Zvonimir, točnije dotadašnjeg ravnatelja Tonča Čičerića. Naime, ideju sam dobila tako što sam slušala njega o tome što se sve u pojedinim kućama odvijalo, odnosno po čemu su one znamenite, dakle neke stvari koje ne znamo. Naravno da znamo gdje je bila mlinica Velika Galija, znamo za gradinu, znamo za te nekakve kuće koje su dugo, dakle, prezistiraju ti opisi u nekakvim zapisima, brošurama i tako dalje. Međutim, postoje neke kuće u Solinu, kroz Zvonimirovu, za koju ne znamo njihovu povijest, odnosno nije nigdje evidentirana. Tematska ruta sastoji se od 16 lokacija, a na svakoj od njih fotografijom i popratnim tekstom prikazuje se što se nekoć na tim mjestima nalazilo. Izabrali smo njih 16 koje su nekako najznačajnije, naravno ima toga još, mogli bismo mi to raditi u fazama, no evo kolega Tonči se potrudio dakle izabrati tih 16 znamenitih objekata i zapisati njihovu povijest. Te table dakle kratko daju kroz jednu rečenicu na hrvatskom i engleskom jeziku napomenu što se nekad događalo u toj kući, što se odvijalo, koja je bila radnja, po čemu je ta kuća znamenita, a onda QR kodom se može saznati više informacija na našoj web stranici. Naravno, sad se nalazimo ispred table polazišne točke, odnosno mapirane table, gdje je mapa cjelokupne Zvonimirove ulice sa označenim svim znamenitim objektima. Osim toga, tiskali smo i brošuru koja također kao i web stranica daje kompletan na hrvatski i na engleski jezik presjek priče o Zvonimirove ulici sa svim tim lokacijama. Neki od označenih znamenitosti su rodna kuća Don Lovre Katića, kuća Grubišić, stari Solinski most i brojni drugi. Ova turistička ruta bit će poučna i zanimljiva ne samo strancima, nego i lokalnom stanovništvu. Mi smo, na primjer, od ovdje Zvonimirova, od parka ovoga na širini, po čemu je on bio poznat. Zatim smo nastavili sa gostionicom Ivić, to je kuća prije nekadašnje rodne kuće Don Lovre Katića, koju smo također označili. Potom smo išli sa sljedećim kućama, poput recimo Šperčeve Lantane, gdje je sada turistička zajednica i suvenirnica, gdje je nekada bila i ribarnica i bila je trgovina sapunima. Osim toga, tu je poznati Solinski most koji je dan danas, dakle, ima značaj svoju povijesti Solina, pa Dom kulture Zvonimir koji je također bio poznat po različitim društvenim događanjima koja su se odvijala u njemu, potom kuća Gašpić gdje je bio znameniti restoran Gašpić i bašta Gašpić koji dan danas znamo kroz događanja Solinskog kulturnog ljeta. Osim toga, recimo, meni zanimljivo je Marićkina kuća koja se nalazi na ulazu iz Zvonimirove na parking. Znači, to je kuća u kojoj su nekadašnje domaćice, dakle naše Solinke, imale tečaj za domaćice. Dakle, kao što mi sada kroz Winterfest radimo tečaj kukičanja, šivanja i pletenja, tako su se one tu obučavale. Poznata je kuća Petrašić gdje je živio tada liječnik dr. Petrašić. Međutim, tu je bio i botanički vrt za kojem, vjerujem, mnogi ne znaju da je tu bio botanički vrt, a kasnije živio i dakle, otac od Bogdana Žižića, poznatog redatelja. I završavamo sa talijanskim bunkerom koji je izgradila talijanska vojska, dakle, u Drugom svjetskom ratu. Još je tu pun niz drugih znamenitih objekata, evo izdvojila sam neke. Kažem, zaista mislim da je poučno i za domaće, naše sugrađane, poučno je za posjetitelje i stvaramo, kažem, jedan turistički proizvod koji ne ovisi o vremenskom razdoblju, odnosno ne ovisi o srcu sezone, nego se može konzumirati u toku cijele godine. Na ovaj način, ističe Stupalo, povijest se sačuvala od zaborava. Na splitskom pazaru se radi punom parom bageri, kamioni uklonjeni štekati. U planu je potpuno nova vizura grada, a nova se vizura priprema i na susjednoj istočnoj obali. Situaciju je provjerila naša TV ekipa. Polako, ali sigurno, mijenja se lice centra grada pod Marjanom. Evo kako trenutno izgleda pazar, ali i istočna obala.
A samo koji korak dalje? Radovi na proširenju i unaprijeđenju obale Kneza Domagoja u gradskoj luci Split su pri kraju. Riječ je o projektu uređenja cijele istočne obale. Evo, vidite da je to sami finiš. Upravo su gotovi primopredajni zapisnici. Dakle, danas smo prijavili tehnički pregled. Došli smo na sam kraj ovih radova. Mi očekujemo da će od narednih mjesec dana biti obavljen tehnički pregled i nakon toga naša procjena je nekih 15 dana izdavanja uporabne dozvole. Rekonstrukcija obale će značajno utjecati na rješenje problema za stanovnike srednjodalmatinskih otoka. Cilj je uspostaviti novi identitet istočne obale. Pa da, točno, evo, već sam to komunicirao. Nakon 150 godina od izgradnje ove rive, koja je nastala nasipanjem viška materijala, kopanjem usjeka pruge. Dakle, ovo je prvo uređenje i proširenje samih površina. Dakle, površine su uduplane, radi se o dužini od 260 metara. Naravno, cilj je zadržati sljedeće. Zadržati ovako jedan dalmatinski štih, popločanje braškim kamenom, u duše možda palme nisu toliko, ali evo, vodili su se valjda svim. Ali da se ja ne upuštam u komentiranje samog projekta, nama je bitna funkcionalnost, dobili smo 4 nova veza za katamarane, a ono što nas posebno veseli i smatram da je to smjer kojim treba ići razvoj ne samo luke, već i našeg grada, dakle osigurano su evropski novci, 85%, ostalo državni proračun, zahvaljujem se vladi koja je prepoznala potrebu ovog projekta i tako da ovaj projekt nije koštao ni lučku upravu, pa ni grad, ni županiju, niti jednu kunu. Što dodati? Jedva čekamo dočekati novo lice ovog dijela grada pod Marjanom. Sjaj će to biti kakav Split i zaslužuje. Poštovani gledatelji, bilo je to sa vijestima. Gledajte nas i sutra. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja. Danas umjereno i pretežno oblačno, povremeno s kišom, na Jadranu i pljuskovima s grmljavinom. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature. Split 14, Kaštela 14, Metković 15, Makarska 13, Omiš 14, Hvar 14, Supetar 15, Vis 15, Trogir 13, Sinj 11, Vrgorac 11 i Zagreb 11 stupnjeva. Sutra u većini krajeva prevladavat će sunčano, ujutro lokalno s maglom, a oblačnije će biti na istoku. Prognoza za sljedeća 3 dana. Djelomice na Jadranu i pretežno sunčano, a u srijedu i ne posve stabilno, pa uz povećanu na oblaku mjestimice u unutrašnjosti može pasti malo kiše, u gorju snijega. Očekivane temperature: u utorak jutarnja 6, dnevna 12, u srijedu jutarnja 4, dnevna 16, a u četvrtak jutarnja 4, dok će dnevna biti 14 celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. U drugom dijelu petka porast na oblake. Krajem dana uz mjestimičnu kišu na sjevernom Jadranu i središnjim predjelima unutrašnjosti. Temperatura bez veće promjene. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u Sportske minute televizije Jadran. U derbiju 13. kola prve hrvatske kuglačke lige pred naletom Mertojaka posrnuo je ne samo Zadar, pao je i klubski rekord na kuglani u Poljudu, a malo je nedostajalo i do rekorda kuglane. Branitelj naslova deklasirao je svog prvog pratitelja Zadra sa čak 191 razlikom u svoju korist i rezultatom od 7-1. Nakon Zaprešića savladan je i drugi konkurent za osvajanje naslova prvaka Hrvatske, ekipa iz Zadra. To je ove godine izuzetno pojačana i dobro posložena ekipa, no mi smo bili na zaista visokom nivou igre. Srušili smo naš rekord u Poljudu, a
malo nam je nedostajalo i do rekorda Kuglane. Puno je Hrvoje Marinović odigrao majstrano, pa kao i Totić i Grivičić, i već nakon prvog bloka imali smo 3-0 i 111 razlike. Kovač i Muše u drugom bloku još su to podigli na nedostižnih 5-0 sa 4-0 u setovima i na kraju konačno ostvareno je visokih 191 razlike i 7-1 u našu korist. Dakle, Mertak tako ostaje u utrci za obranu titule prvaka, a odlučujuća utakmica bit će u Zaprešiću u pretposljednjem kolu. Hajduk je s uvjerljivih 3-0 svladao hrvatski dragovoljac u 24. kolu prve hrvatske nogometne lige. Sva tri pogotka postigao je uvjerljivo najbolji ovosezonski strijelac HNL-a Marko Livaja. S nova tri pogotka Marko Livaja povećao je vodstvo na ljestvici strijelaca prve lige. Hajdukova desetka stigla je do 21. postignutog gola, dok prvi pratitelj Josip Drmić ima 14. Hajdukovci su uvjerljivo sladali hrvatski dragovoljac 3-0, a Livaja je prva dva pogotka postigao iz 11 terca, dok je konačnih 3-0 postavio na asistenciju Bivka. Bili smo bolji i dominantni, imali smo neke prilike, loše smo igrali u zadnjoj trećini, imali smo dosta loših paseva završnih, ali mislim da smo na kraju zasluženo pobjedili. Idemo dalje, 3 boda su tu, igra nije bila neka sjajna, ali najbitnije je u ovome periodu da se pobjeđiva. Imamo sad jako bitnu utakmicu Rijeku, derbi pred punim Poljudom, tako da svi smo spremni i nadamo da će nastaviti istim ritmom kao što smo i sada. Zahvaljujemo se navijačima koji su došli u velikom broju opet ovdje, dosta i ostalo i vanka i svega, i stvarno mi se htjeli zahvaliti jer podršku i ovo sve što imamo stvarno nijedan klub u Hrvatskoj nema i nadam se da će tako nastaviti igrati. Do kraja prvenstva ostalo je još 13 kola. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Pratite nas već sutra u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!